Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Sinoć je u prostorijama HVIDRA-e održana promocija DVD-a In Memoriam za umrle i poginule članove Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane Slavonski Brod. Kratki film, posvećen 30-ak preminulih branitelja, članova udruge, došli su pogledati članovi obitelji umrlih, suborci, predstavnici braniteljskih udruga. Kroz protuzračnu obranu za vrijeme Domovinskog rata prošlo je oko 260 pripadnika, a svoj doprinos dali su na gotovo svim ratištima diljem Hrvatske. Njih više nema, ali da se ipak sjeti da nismo ih zaboravili. Znači njihove obitelji, tada smo ih večeras pozvali, njihove obitelji dođu, neke smo uspjeli pronaći, neki su pomrli, neki su povani. Večeras bi trebalo biti i dosta tude, doći i unučadi i djeca. To su ljudi koji su stvarali ovu državu. I nama je cilj da se zabilježi. To su naši Brođani. To su ljudi koji su dali veliku obraz u državu i nikada se ne smiju zaboraviti. Tlo je osnovni preduvjet za uspješnu poljoprivrednu proizvodnju, stoga i svaki poljoprivrednik treba obratiti pozornost na njegovu kvalitetu i kakvoću. Važno je obavljati kemijske analize, a na području Brodsko-posavske županije to se može napraviti u Regionalnom centru za biotehnička istraživanja i razvoj. Cjelokupni projekt sufinancira Brodsko-posavska županija kao i jedinice lokalne samouprave. I ove godine u suradnji sa Brodsko-posavskom županijom i potpisnicama općinama sporazuma provodimo hvale vrijedan projekt kontrole plodnosti tla na poljoprivrednim gospodarstvima. Znači, gdje Brodsko-posavska županija subvencira 50% troška analize, općine potpisnice sporazuma 30%, krajnji korisnik plaća analizu 20%, odnosno 78 kuna. Zima je pred vratima, a jedno od najvažnijih pitanja, posebno u aktualnom trenutku globalne energetske krize, je grijanje. Svi oni koji si ne mogu priuštiti ogrjev, bez njega neće ostati. Zahvaljujući tradicionalnoj humanitarnoj akciji 100 kubika toplih iskrica, koju svake godine u listopadu organizira Caritas Slavonsko-brodskih dekanata već 21. godinu za redom. Cilj ove akcije jest prikupiti novčana sredstva, financijska sredstva za pomoć obiteljima, za pomoć pojedincima koji nisu u mogućnosti osigurati si ogrjev za zimu. U ovu akciju pozvani su bilo poslovni subjekti, znači tvrtke, osnovne i srednje škole s područja Slavonskoga Broda i okolice i naravno sve župe spomenutih dekanata kako bi na taj način, ja bih rekao, ispunili onu temeljnu zapovjed kršćansku koju je Isus rekao: ljubite jedni druge, potom će svi znati da ste moji učenici. Dobru formu na početku novog prvenstva druge lige Sjever nastavljaju rukometašice Broda koje su na domaćem terenu sa 41-26 nadigrale drugu ekipu Koke iz Varaždina. Među 12 klubova u ligi Brođanke se nalaze na 6. mjestu, dok su uz malo sreće mogle biti bolje plasirane. Pogotovo žale za utakmicom u Cerni koju su morali i trebale pobijediti, dok su na kraju osvojile bod. Prvo ime kod domaćih, koje su već do poluvremena imale vodstvo od 22-14, bila je prema očekivanju Lucija Čondić, koja je postigla 13 golova, od kojih je 7 dala i 7 meraca. Ona je na prosjeku od 9 golova u svakoj utakmici, te je na 9. mjestu najboljih strelaca u ligi. Najbolji učinak među seniorkama sa 7 golova u utakmici protiv druge ekipe Koke imala je 17-godišnja Rea Bašić. Posebno se s igrom u obrani izdvaja Nika Batinić, koja je 2008. godište i koja sve više postaje specijalist za igru ispred svog golmana. Dok je u napadu postigla 6 golova, te je u 5 susreta na prosjeku od 5 pogodaka u svakoj utakmici. Trenirale smo dosta zbog ovog, zato što nam je cilj da uđemo u prvu ligu. Dosta treniramo, obrana nam je najbitnija. Naravno, ja ne bi golove zabila bez svojih cura, da mi ne daju asistencije. I jako sam zadovoljna s današnjom utakmicom. Obrana je fantastična, bila je super, smo surađivale.
Do kraja dana prevladavat će sunčano razdoblje, a vjetar će biti većinom sjeverozapadni i slab. Najviša dnevna temperatura od 16 do 21 Celzijevog stupnja. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti i ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.